metodi koju su proveli prije godinu dana, članovi su SDP-a ponovno napravili anketu među građanima Osijeka. U tri dana ispitali su, kažu, preko 150 ljudi i drže to dobrim indikatorom što građani misle o ovoj gradskoj vlasti. 92% je odgovorilo ne znam ili nema projekata, što je 2% bolje od prošlogodišnjih rezultata. 3% ih je odgovorilo nogostupi, unutrašnja škola, biciklistička staza, to smo ovdje i stavili čisto da vidite koji su bili pozitivni odgovori, da ne ispadne da smo baš sve izbacili, one koji su nešto i znali nabrojati. Ostali su dali, da tako kažem, netočan odgovor, odnosno govorili su o projektima koji su samo najavljeni. SDP smatra kako je grad prljaviji nego ikada. Kažu da središte grada propada, te se pitaju što će biti s osječkim kinematografima. Borzanova je pohvalila gradonačelnika što je na njenu reakciju da je Zovrt u lošem stanju naložio da se isti uredi, te poručila kako baca oko na cijeli grad i očekuje od gradonačelnika da reagira i naloži da se grad uredi i sredi.